Bilo je tu niz utakmica koje smo moglo završiti na drugi način, ali se preokrenulo u drugom smjeru. Svaka utakmica, svaki gol, svaki bod jako znači kad se boriš za titulu prvaka i puno je bitnih faktora. Što se tiče nekih posebnih razloga, mogu kazati da ih uvijek ima puno kad nešto krene u neželjenom smjeru. Ne bih tu htio ići u dubinu previše što sam pogriješio i gdje sam mogao neke stvari napraviti drugačije ili povući neki drugi potez. Uvijek je lako sve analizirati kad je sve gotovo i naravno iz ovog svega izlazim puno jači. Svjestan sam gdje smo griješili i kako bi što trebali drugačije u raznim situacijama. No nije jednostavno pobijediti jedan sustav koji ne traje slučajno toliko dugo. Hajduk je sad u jako dobroj situaciji. Mislim da ljudi, prvenstveno neki vaši kolege novinari, potenciraju neki raspad pod dojmom što smo imali jedna očekivanja za sezonu, a ispalo je kako je ispalo. Međutim, ne mogu to tako prihvatiti i složiti se s tom tezom potpunog raspada. Prvo jer Hajduk ima jako ozbiljan kostur kvalitetnih igrača koji su pod ugovorom s klubom. To znači da s nekoliko korekcija u kadru i izborom pravog trenera, Hajduk je i iduće sezone kandidat u borbi za naslov prvaka. Osim toga, ozbiljan faktor su bile i ozljede koji su utjecale na sezonu. Želio sam jako dovesti Belju i da sam ostao u Hajduku, to bi mi bio cilj broj 1. Naravno, na neki način me obilježava, te mi je žao i to što nismo uspjeli osvojiti titulu i što nije završilo kako je trebalo. Na koncu želim sve najbolje klubu i da se iduće sezone osvoji prvenstvo.